Evo, danas smo na obilasku posljednje faze, četvrte faze projekta cestovnog povezivanja Južne Dalmacije. Ovo je dionica od zadnjih 7,9 km. Tu se nalazimo na poziciji ključnog objekta na trasi, znači mosta Ston, dugačkog 485 metara, koji povezuje dva tunela, Polakovice i Supova, koji su dužine nešto manje od 1300 metara. I oba dva su probijena. Dakle, ovo je kritični objekt koji je danas smo imali u planu spajanje posljednjih segmenta. Međutim, s obzirom da je ograničenje podizanja ovog segmenta 5 metara u sekundi vjetar, sad je nekako oko 6 metara u sekundi i mislim da danas nećemo to podići, ali bez obzira na to, došli smo ovdje obići radove, vidjeti, zagledati sve probleme koje nam preostaje do završetka i nastaviti u trku s vremenom da završimo prve tri faze do sezone i ovu posljednju fazu do kraja. Došli smo ovdje naravno obići ovaj jedan od najvećih i najvažnijih trenutno infrastrukturnih projekata u Hrvatskoj. To je cestovna povezanost s Južnom Dalmacijom koja uključuje izgradnju Pelješkog mosta i pristupnih cesta. Kao što je rekao i gospodin Škorić, očekujemo završetak mosta i dijela pristupnih cesta, ukupno 25 km do početka turističke sezone i naravno ovaj dio koji nam ostaje gdje se ovdje nalazimo ispod mosta Ston koji uključuje i dva tunela sa završetkom ovdje u dolinu koji će biti gotov do kraja ove godine. U tom smislu evo izražavam i zadovoljstvo, zahvaljujem i Hrvatskim cestama, naravno svim izvođačima koji su zaista pokazali, budući da ima i hrvatskih izvoditelja, pokazali su i sposobnost i ozbiljnost u provedbi ovog, ponavljam, ključnog infrastrukturnog projekta koji će obilježiti prve godine članstva Hrvatskoj i Europskoj uniji, budući da je taj projekt financiran sa 85% bespovratnih sredstava. Mi u prometu danas ulažemo više od 25 milijardi kuna u prometnu infrastrukturu, naravno sa pogledom u budućnost, kroz nacionalni program oporavka, kroz novu financijsku omotnicu nastavljamo sa ulaganjima i u željeznicu i u luke, naravno manje u cestovnu infrastrukturu, ali tu ima dosta cestovnih projekata koje ćemo morati realizirati uz pomoć i državnog proračuna, ali naravno međunarodnih kreditnih institucija gdje očekujemo pomoć u realizaciji i cestovnih projekata.